kao što je profesorica rekla, danas smo ovdje kolegica Iva, koja negdje tamo iza slaže brošurice koje smo vam donijeli. I ja smo došli ispred Državnog zavoda za statistiku predstaviti vam statističku olimpijadu, natjecanje za koje ste vi već čuli, neki su i sudjelovali, neki su u projektu, koliko sam čula. Može ručite koji je baš u projektu, 19 tih sretnika. Bravo, super, odlično. Donijeli smo nove brošure, profesorica ima od prošle godine, ali sad smo mi izdali još i neke nove teme, tako da možete to sve poslije iza pogledati, slobodno uzeti. Vjerujem da će vam koristiti ove godine dok ćete brusiti svoje mozgove za ovu godinu. Evo, ovi koji nisu sudjelovali i nisu čuli, mogu samo neki dojam prvi čuti i dobiti kako vam se svidjelo do prošle godine. Wow, super. Dobro, čula sam da ste prošli drugi krug, što je odličan rezultat. Bilo je jako puno ekipa, tako da možete biti ponosni. Da smo išli sam Leo i ja. Dobro, okej, čestitam tebi Leo, super. Ja sam Leo. Super, odlično. Evo, ništa, držim vam sad već unaprijed palčeve da ove godine budete još i bolji, pa da probate čak osigurati mjesto među 6 najboljih. Vi ostali ovako kad čujete za statistiku, koja vam je neka prva asocijacija? Brojevi. Brojevi? Grafovi. Dobro, obično kad pitamo za asocijaciju, prvo što čujemo, pogotovo iz zadnjih redova, je dosadno. Dobro, sretna sam što nisam čula. To sigurno nije. Što nisam čula. Jel znate što piše na mojoj majici? Možete pročitati? Hvala, statistika. Bravo, eto, znači dobro baratite formulama, odlično, mogu preći na temu. Čestitam. Evo ti ostavi adresu, tebi ćemo poslati ovu majicu za točan pogodak. Statistička olimpijada znači, samo ukratko, organizacijski natjecanje u organizaciji Eurostata. Prošle godine je sudjelovalo ukupno 11 europskih zemalja, a ove godine se taj broj povećao na njih 15. Tako da evo, ako prođete u finale i među prvih 6 budete, ove godine će konkurencija biti malo žešća. Znači, priključile su se projektu još 4 europske zemlje. Inače, ovaj projekt se provodi u sklopu Eurostatova projekta Digicom. Inače, Eurostat, ne znam, pretpostavljam da znate, je krovna europska institucija statistička, znači naš šef na razini Europske unije. A prva statistička olimpijada, više nego uspješna, je provedena u prošloj školskoj godini. Cilj statističke olimpijade, ona je osnovni glavni promocija statističke pismenosti, u biti naglasiti prisutnost statistike u svakodnevnom životu koju vi i mi svi skupa vrlo često nismo svjesni koliko statistika je u biti svuda oko nas i masa tih informacija kojima vi baratate na dnevnoj bazi su u biti statistika. Zainteresirati nastavnike i učenike, što evo čini mi se da smo ovdje uspjeli, nadam se da niste došli pod prisilom, i povećati zastupljenost statistike u obrazovnom programu. To je onaj cilj svih ciljeva na kraju, da uistinu statistika postane sastavni dio nastavnog programa i da mu se malo više pažnje posveti, jer svi vi kad budete dolazili uskoro na tržište rada i pronalazili svoje prve poslove, statistika će biti definitivno nešto s čim ćete se susresti, evo i vi koji ćete možda ići na fakultet. Sad smo baš s profesoricom... Svi fakulteti imaju, da. Svi, baš smo to komentirali s profesoricom. Ja sam inače završila novinarstvo. Logično, naravno, brojevi nisu moja primarna domena, ali evo, na prvoj godini fakulteta sam imala statistiku, znači nisam mogla to izbjeći. I statistika u biti danas je više dio neke opće kulture. Znači, s čime god se bavili, danas sutra zanimali vas brojevi ili ne, susrećete se s njom i sigurno ju koristiti. Tako da ovo natjecanje je u principu neki način kako mi pokušavamo malo se infiltrirati među mlađu populaciju i pokazati vam u biti da statistika može biti itekako i zanimljiva. Natjecanje je namijenjeno znači svim srednjoškolcima. Nije bitno da imate statistiku kao predmet, a sudjelovati mogu svi razredi, znači sve 4 godine, ovisno o razredu koji pohađate ćete biti podijeljeni u 2 kategorije. Kategoriju A čine 3. i 4. razredi, kategoriju B 1. i 2. i ovisno o tome će biti prilagođena i pitanja u prvom krugu. Znači, pitanja su prilagođena nastavnom programu, tako da učenici kategorije B će ipak imati nešto malo lakše pitanja nego učenici kategorije A. Samo natjecanje se odvija
isto kao i prošle godine, u 2 kruga. Prva faza, nacionalna faza, započinje 14. siječnja, malo ću vam kasnije reći o rokovima. Oni koji su sudjelovali znaju, znači sve ostaje isto kao i prošle godine. Rješavaju se 3 ispita, svaki ima po 10 pitanja i u tom prvom krugu su sva pitanja na zaokruživanje, znači zatvorenog tipa, sa 4 ponuđena odgovora, od kojih je samo 1 točan. Ispit iz općeg znanja se bazira više na matematičkim zadacima. Ispit iz korištenja izvora službenih statističkih podataka, pitanja su fokusirana u biti na pretraživanje internetskih stranica Državnog zavoda za statistiku i Eurostata, a treći je ispit iz razumijevanja statističkog teksta. Prošlogodišnje iskustvo nam je pokazalo, možete pretpostaviti iz ova 3 recimo ispita gdje su najlošiji rezultati bili? Iz općeg znanja. Varate se. Znači, najlošiji zadaci gdje su apsolutno svi koji nisu prošli u drugi krug popadali je drugi zadatak, pretraživanje podataka. Čovjek bi rekao, googlate, surfate, nije problem, međutim, tu je fijasko bio. Znači, zašto? Zato pretpostavljamo da pitanja nisu čitana s dovoljno razumijevanja. Znači, tu je u principu mala caka da vi pitanje morate jako paziti način na koji je formulirano i pri pronalasku odgovora pažljivo pročitati metodologiju. I tu je ono što u principu učinilo razliku, nekako je malo brzoplet, možda nije dovoljno razmislio, zaokružili su pitanje i recimo tu su najlošiji rezultati bili. Zato smo mi ove godine pripremili brošuru. Niš pita mene. Zato smo mi ove godine pripremili brošuru sa primjerima zadataka za prvi krug. Tu ima tiskano, ali ima i na webu Statističke olimpijade u PDF obliku. Zadaci iz ispita iz općeg znanja i ovog pretraživanja gdje smo točno napravili korake kako pretraživati i kako doći i te neke metodološke stvari smo objasnili zašto je odgovor ovaj, a ne onaj. Znači svi ti primjeri su napravljeni na prošlogodišnjim ispitima. Mislim da će vam to biti sjajna priprema za vas koji se odlučite sudjelovati, tako i vrlo korisna. Ta brošurica ima i tu tiskanu obliku, ali kažem i na internetu je dostupna online. Sad oni koji prođu prvi krug, a koji su ti? To su oni koji riješe 60% iz sva 3. Znači, ono što prošle godine malo bunilo, možda smo i mi nedovoljno jasno to iskomunicirali, bitno je u svakom od 3 ispita imati 60%, jer neki su se bunili kako je, ne znam, imamo u prvom 10, u drugom 10, a ne znam, u drugom imamo 4, zašto nismo prošli, evo kriterij je takav kakav je, možda malo je strog, ali evo to je znači 60% iz svakog od 3 ispita. Drugi krug je analiza podataka iz jednog statističkog istraživanja, evo vi ste, neki od vas su sudjelovali i radili su taj zadatak. Ono što smo mi napravili, a što ćemo napraviti ovaj put, pripremiti jedan veliki set podataka sa puno varijabli, da ne bi sve bilo prejednostavno i ono što ćete vi uz pomoć vašeg mentora trebati napraviti je neku analizu i istraživanje i na kraju napisati svoje zaključke. Kako ćete pristupiti zadatku je potpuno ovisi o vama i dogovoru s mentorom, kako ćete pristupiti, na koji način ćete postaviti hipoteze. A u ovom zadatku konkretno, s obzirom da je potrebno rezultate vašeg istraživanja isporučiti u obliku prezentacije, doći će do izražaja i malo kreativnost. Tako da oni učenici možda koji su slabiji s brojevima, a možda su malo kreativniji, mogu vam i pomoći i doći malo do izražaja i oni tu, jer naravno bitno je koristiti neke alate i programe koji vam omogućuju da to sve ipak i vizualno malo ljepše izgleda i tu se svakako boduje i ta neka kreativnost i inovativnost kako ste pristupili rješenju toga u cijelini, znači nije samo da se boduje metodološki kako ste tome pristupili. Mogu pitati da kasnije zaboravim. Koje vi statističke programe koristite u analizama? Ja vam to sad ne znam, zato što ja se ne bavim statistikom. Znači na razini kuće koji se baš program koristi, ja iskreno ne znam. Da, ali mi se možemo provjeriti to. Ja radim u ovom promocijskom i... Zato što mi spominjemo neke koje ne znam jesu uopće više aktivni, atraktivni. Da, ja se ne bavim, nažalost, ne bavim se, naprosto mi nije to u opisu posla, ne koristim jedan od programa, tako da ne znam. Inače, ovo je samo timeline kada se što događa, prijave su već otvorene 20. listopada na Europski dan statistike. Tijekom praznika vas puštamo na miru da se lijepo odmorite i pripremite za natjecanje koje već počinje u ponedjeljak, 14. siječnja. 2 tjedna rješavate zadatke online,
Znači kao i prošle godine ne ide se fizički nigdje, možete biti u svojoj učionici ili kojem god okruženju koje vam najbolje pokreće vaše moždane vijuge. I traje do 28. siječnja, nakon toga 4. veljače se objavljuju rezultati tog prvog kruga i već 5. veljače kreće taj drugi krug gdje vi pristupate analizi tih podataka, za to imate 3 tjedna i konačno proglašenje pobjednika je 29. ožujka 2019. i s time se nacionalna faza završava i slijedi europska. Žiri, ambasadori naši projekta, manje više sastav je isti kao i prošle godine. To su sve pojedinci koji se u svom profesionalnom životu, u svojoj karijeri bavi statistikom na ovaj ili na onaj način. Ne znam vam netko od njih, mislim Zoran Vakula vam je vjerovatno sigurno poznat meteorolog, on ove godine neće biti u žiriju, ali je ostao podupirati naš projekt kao ambasador. Priključio nam se profesor Nenad Čuvak sa sveučilišta u Osijeku. Tu je naš ravnatelj, gospođa Ksenija Dumičić, koja je predsjednica Hrvatskog statističkog društva, gospodin Nenad Bakić, poduzetnik koji je ovak dosta poznat u tim krugovima, i Lidija Kralj, pomoćnica ministrice u Ministarstvu znanosti i obrazovanja. Sretni smo evo što ovaj projekt podržava ministarstvo, to nam zasigurno da isto neki malo kredibilitet i vjetar u leđa. Poznali su vrijednost ovog projekta, odlučili su nas i ove godine podržati i dati nam pokroviteljstvo. A tu naravno ne bi ništa bilo i bez naših sponzora, malo ih sad moramo isto spomenuti jer su vam oni osigurali vrlo vrijedne nagrade, o kojima ću vam sad reći. Pobjedničke ekipe obiju kategorija, znači to su prvo mjesto kategorije A i kategorije B. Mentori dobivaju mobitel, poklon trgovačkog centra i mogu izabrati iz algebrine ponude Data Science online tečaj, dok učenici dobivaju mobitele i pripreme za državnu maturu jedan predmet po izboru. Drugo plasiran je poklon bon, isto tečaj, dok učenici dobivaju pametni sat. Znači ovaj Data Science online tečaj je na drugom mjestu u odabir i za mentora i za učenika. Dok treće plasirane ekipe, evo učenici dobivaju tablete i također taj Data Science online tečaj. Znači nagrade su dosta, ja bih rekla, primamljive i vrijedne. Ne kažem da vas to isključivo treba motivirati, ali evo nije zgorega ni znati ni čuti da vas na kraju tog vašeg puta čeka i jedan lijepi poklon ako se plasirate među prvih 6. Europska faza ove godine je malo drugčije. Neće sudjelovati svih 6 ekipa u europskoj fazi. Ono što mi planiramo napraviti je među tih 6 ekipa jedan mali mini selekcijski međukrug gdje ćemo od tih 6 ekipa izabrati 4 koje će onda dobiti pravo sudjelovati u europskoj fazi, zato što ove godine na razini Europske unije odlučeno da će sudjelovati samo po 2 ekipe iz obiju kategorija. Zašto? Zadatak je videa. Izrada videa, tema se još ne zna, tema će biti poznata na onaj dan kada europska faza počne. Prošle godine je trebalo snimiti 2-minutni video na temu zašto je statistika bitna u suvremenom društvu. Tema naravno i ove godine će naravno 100% imati veze sa statistikom. A dosta ekipa, činilo mi se da 6 ekipa iz svake zemlje je jako puno videa za pregledati i žiriju za ocijeniti, tako da su ove godine odlučili malo postrožiti kriterij, tako da samo po 4 ekipe iz svake zemlje mogu pristupiti europskoj fazi. Ono s čim ćemo mi odabrati te 4 ekipe je u biti razrada idejnog rješenja tog scenarija videa. Vidjet ćemo, naš stručni žiri će odlučiti koji od tih scenarija ima najbolju perspektivu za njegovu doslovnu i realizaciju i na temelju toga će se odlučiti. Rezultati, samo kratko ću se osvrnuti na prošlu godinu. Rezultati su bili jako, jako dobri. Mi kao Zavod za statistiku smo jako ponosni i ugodno iznenađeni interesom koje ovo natjecanje izazvalo. Nadamo se da ove godine nas nećete razočarati, da ćemo nastaviti istim tempom. Prošle godine je bilo čak 520 ekipa prijavljeno. Ove godine za sada, ali dobro uzmemo u obzir da su prijave nekih mjesec dana tek otvorene, imamo oko nekih 40 ekipa. Ali poučeni prošlogodišnjim iskustvom dosta se ekipa prijavilo i registriralo u samom fotofinišu, tako da nadamo se da će ove godine biti. Mi smo ciljali prošle godine na 100 ekipa i
rekli smo sami sebi, ako bude 100 presretni smo, a evo na kraju bilo je 5 put toliko. I ono što je interesantan podatak, Hrvatska je zbog tog velikog broja ekipa bila na prvom mjestu među svim europskim zemljama po broju ekipa koje su sudjelovale na 100.000 stanovnika, ali i na broj srednjoškolaca. Što je odličan uspjeh ako uzmemo u obzir da Španjolska već godinama provodi to natjecanje, Italija isto tako, i to su puno veće zemlje sa malo dužom tradicijom primjene statistike, tako da evo sretni smo zbog toga. Ispričavam se.